ne može se kao bumerang Hrvatskoj demokratskoj zajednici vraćati ono što je Hrvatska demokratska zajednica, što je njeno vodstvo, što je predsjednica stranke otvorila širom prozoru i vrata borbi protiv korupcije. Pa ja bih to malo drugčije rekao. Omogućila je institucijama da rade svoj posao, što im prije nije bilo omogućeno. Ali ne samo to. To je i predlaganje brojnih instrumenata koji se odnose u zakonodavstvu, koji su dobili, gdje su organi represije, USKOK, državno odvjetništvo, policija, dobili jaki alat, jako, čak sad se vidi možda i prejako oruđe za borbu protiv korupcije i organiziranog kriminala. A kako to da nema značajnijih slučajeva koji bi išli na račun drugih političkih stranaka u tom smislu? Pa to se mnogi pitaju, pa se i mi pitamo isto to. Pa ne mislite ovo da su oni korumpirali državno odvjetništvo i policiju? Ne mislim da su korumpirali, ali mislim da bi sva tijela represije, posebno DORH, trebala voditi više računa o tome. Mi imamo primjer riječkih tržnica. Da, gdje to se uvijek izvlače kao primjer, ali... Izvlače se kao primjer, ali se izvlače kao primjer jedan, sa pravom se izvlače kao jedan primjer. Zašto, ako je taj predmet delegiran u Osječkom državnom odvjetništvu, pa što se čeka? Zašto nema ni ovako ni onako rješenje? Raspitivao sam se baš što je s tim, pa mi je rečeno da je onaj dio koji bi se pripisao Slavku Liniću u zastari, a dio koji se može pripisati njegovom nasljedniku Vojku Obersnelu, da se ne odnosi na meritum stvari, nego više na neprijavljivanje eventualno kaznenog djela, što je benigna. Mi smo promjenama Ustava i konzekventno nakon promjene Ustava, donošenjem odgovarajućih zakona, učinili da nema zastarijevanju kriminala u pretvorbi, privatizaciji. Pa zašto se onda čeka s tim toliko? Zašto se čeka? Stalno se priča o tržnicama i pričalo se svojodobno onim vatrogasnim vozilima. A ja se pitam zašto se to... A nema ništa. HDZ je najodgovorniji. HDZ je toliko dugo bio na vlasti, toliko dugo je obnašao je vlast i mi snosimo političku odgovornost zbog mangupa u našim redovima. Posebno zbog najvećeg mangupa, reći ću najljepšim rječnikom što je moguće, u našim redovima. I mi tu odgovornost ćemo podnijeti i mi ćemo tu odgovornost nositi. Kakva god bila sudska odluka koja bi bila, ako dođe do podizanja optužnice protiv Hrvatske demokratske zajednice, HDZ će pretrpjeti, ako bude osuđen pravomoćno, bit će kažnjen sa novčanom globom koja može biti do 8 milijuna kuna ili sa oduzimanjem imovinske koristi za koji sada se uzima da je oko 30 miliona. To je jedan slučaj, ko zna koliko će još biti slučajeva. Kad se to bude nagomilalo, možda doživimo i prvi stečaj neke političke stranke. Ne možemo, nećemo doživjeti stečaj Hrvatske demokratske zajednice. Taj film neće niko gledati. Postojali su aranžmani 2009. godine između tužiteljstva za ratne zločine Srbije i Hrvatskog državnog odvjetništva, gdje su se svi ti repovi trebali rješavati. I to su se rješavali ti repovi. U slučaju Veljka Marića došlo je do iskakanja i preskakanja, jer je Srbija trebala, kada je Marić bio uhićen, po dogovoru dva tužiteljstva, trebala ga je vratiti Hrvatskoj i ovdje ga suditi. Tu su napravili prvi odstup od toga. Drugi odstup je bio taj što je bio dogovoren način razrješavanja. Isto kao i u slučaju ove optužnice JNA iz 8. mjeseca 1992. godine protiv mene, Vekića, Merčepa, Glavaša, da se isto to dostavi, da tužiteljstvo za ratne zločine Srbije to dostavi Mladenu Bajiću, koji će provesti određene izvide i onda doneti rješenje o odbačaju kaznene prijave koji će tužiteljstvo u Beogradu respektirati. Umjesto toga, Viši sud za ratne zločine Srbije je poslao te optužnice preko Ministarstva pravde Srbije, Ministarstvo pravosuđa Hrvatske, a ovaj Općinskom sudu u Osijeku, da meni i ovoj trojici
uruči optužnice i rješenja o pritvoru. I nećemo ih. Ni dragi Bog uručiti optužnice, ali ako ćete poštivati hrvatsku pravnu državu i ako vam to uručuju pravosudni organi vaše države, onda to morate primiti bez obzira... Ne moram primiti i neću primiti. Ne mora nitko to primiti. Što vam vrijedi skidanje imuniteta Željku Jovanoviću za navodnu klevetu u Saboru protiv vrha HDZ-a kojeg je nazvao zločinačkom organizacijom, kad je po svemu sudeći, kad će po svemu sudeći on ući u sljedeći saziv Sabora gdje će ponovo steći imunitet i gdje će mu ponovo Sabor morati skidati imunitet, a po svemu sudeći to se neće dogoditi. Dakle, ovo je jedan izlet koji je kratkotrajan i koji neće imati posljedice koje ste priželjkivali. Što vrijedi? Nešto treba učiniti, pa makar će to neka druga garnitura nešto i promijeniti. Radi savjesti, radi pravnog reda, radi toga da se ne može nekažnjeno skrivati iza imuniteta govor mržnje. U brojnim europskim parlamentima su zastupnicima skidani imuniteti. Evo, vidim da ste pripremili ovdje, imate nekoliko primjera, ali da ih ne navodimo. Imam cijeli niz parlamenata od Belgije, od Danske, gdje su ono što vi njihovim zastupnicima govorom... skidani imuniteti da. Za govor izvan parlamenta. Ali to što vi smatrate govorom mržnje, sud ne mora takvim ocijeniti. A to će sud riješiti. Nije li govorom mržnje ono što je Josip Đakić rekao o budućoj vladi? Ni govora. Nije li to bio govor mržnje prema jednoj nacionalnoj manjini u Hrvatskoj? Ni govora, nikakav govor mržnje. Ako je Josip Đakić samo konstatirao, ako je konstatirao sudeći po imenima, što je bilo pogrešno, su ta imena mogu nositi i svi drugi, da bi to mogli biti pripadnici određene nacionalnosti. Kakav je to govor mržnje? Kako je to prebrojavanje? Nije ništa, to je jedna puka konstatacija. Neću ulaziti, ali profesor Puhovski je u jednoj emisiji upravo o tomu govorio i rekao je da je više to govor mržnje Đakićev nego ovo što je on ocijenio iznošenjem svog mišljenja, a bude li sud potvrdio... Ma nije to mišljenje, dragi moj, ako se izvan sabornice u tisuće i stotinu tisuće raznih izjava koji se prenose sa svim mogućim medijima, ako se vrh jedne političke stranke naziva zločincima, zločinačkom organizacijom, i ako se to stalno ponavlja, to je u kaznenom zakonu govor mržnje. Svako kazneno djelo se može izvršiti, može biti predviđeno kao govor mržnje i to je kao posebna otegotna okolnost. Bude li sud utvrdio da je 4-5 članova HDZ-a koji su bili u vrhu stranke u vrijeme bivšeg predsjednika Sanadera uistinu počinio kazneno djelo i da su bili povezani? Pa jedno znate... je počiniti kazneno djelo, a drugo je biti član zločinačke organizacije. Ja nisam zločinac i ne dopuštam i borit ću se svim sredstvima i borio sam se da se nekoga kome zato kleveće na taj način, da to na sudu dokazuje svoju klevetu. A ja svoju nevinost. Prema tome, nije se ovdje sudi Jovanoviću, ovdje je samo Hrvatski sabor omogućio da on na sudu, on je sam tražio, da on na sudu dokazuje da smo mi zločinci. Dobro, on je rekao da jedva čeka da to dokaze. Po meni bi to više bila uvreda jer kleveta podrazumijeva svijest da se izgovara nešto neistinito. Ja duboko vjerujem da on izgovarajući to vjerovao u to. A sad to će on i dokazivati. On je vjerovao u to. Pa ja vjerujem da on vjerovao. A dobro, dokazivat će na sudu ako dođe do suda, ali vjerojatno neće doći. Da ja vjerujem da ste vi ubojica. I da počnem iznositi tvrdnju. Ja vjerujem da je to vas... Gospodin Flauder je ubojica. Ja vjerujem da je to vas duboko pogodila. Gospodin Flauder je ubojica. Kako? Dobro. Vi biste rekli da je to tako obična uvreda. Za to ne biste imali nikakvih stvarnih argumenata, ali za ovo nekih indicija postoji, pošto se vode evo i kazneni postupak mogu protiv... Gospodine Flauder, mogu se voditi kazneni postupci, ali jedno se voditi kazneni postupci, a drugo je presuditi i osuditi i reći ti, Vladimire Šeksu, si zločinac.
A dobro, nije vam nikad rekao imenom i prezimenom. Tako je. Vrh Hrvatske demokratske zajednice je zločinačka organizacija. I tu vi sebe smještate, pa ste to doživjeli osobno. Kad jesam u vrhu Hrvatske demokratske zajednice, ja ću jamčiti svojom cjelokupnom imovinom, ću jamčiti za svoju Hrvatsku demokratsku zajednicu. Takva pitanja se nisu mogla postavljati ni u jednoj od prijašnjih predizbornih kampanja, jer je HDZ, da sad baš ne kažem, pliva u novcu, ali nikad nije imao ovakvih problema. Pa nismo imali takva problema. I niste ni posumnjali da je to zato što je možda netko postupao nezakonito? Ne. Kažite mi, molim vas, treba li u slučaju gubitka izbora sadašnja predsjednica stranke podnijeti ostavku? To je jedno hipotetičko pitanje na koje je vrlo delikatan dati jedan odgovor. Odgovor na to pitanje... Pa principijelan odgovor. Treba li predsjednik gubitničke stranke podnijeti ostavku? Pa ćemo to primijeniti na sve stranke, pa i na HDZ. Ne može se na to pitanje odgovoriti sa da ili ne. Ovisi kakav će biti rezultat izbora, kakav će biti izborni uspjeh ili izborni neuspjeh. Sama za sebe izolirana činjenica da neka stranka izgubi izbore, da li da njen predsjednik ili predsjednica treba automatski podnijeti ostavku, nije takve naravi. Ali složio bih se s vama da bi, i to će sigurno bi to i učinilo, i učinila i predsjednica Hrvatske demokratske zajednice, da bi stranačkom vodstvu jednostavno da bi se procijenilo kako ići dalje. Ali ja sam protiv toga i mislim da to je jedna hipokrizija da se u slučaju neuspjeha ili trenera ili selektora ili izbornika da se odmah automatski nudi ostavka. Dobro, to ćete analizirati. Evo još dva kratka pitanja. Što ste toliko euforični na skupovima HDZ-a kad idete po izbornim jedinicama? To je praktički predkampanja, nalikuje predizbornim skupovima. Meni je malo smiješno vas vidjeti kako plješćete, pjevate i cupkate sa svima ostalima. Mislim, nema nekog razloga da budete tako veseli i euforični. Pa jeste vi vidjeli kada pratili izborne kampanje ili predkampanje i izborne konvencije. Mislite da bi dio tog optimizma mogao preći na biračko tijelo? U SAD-u, u raznim evropskim zemljama isto. Pa izbori su i predizborne kampanje je podizanje morala. Tu se ljudi uzajamno hrabre, snaže. Što će tek biti kad krene stvarno izborna kampanja? Kad već u predkampanji ste ovako veseli? Smo mi veseli. Mi smo optimisti. I moramo zračiti optimizmom.